Crveni križ općine Lukavac nastavlja sa aktivnostima prikupljanja pomoći za najugroženije stanovništvo koje je pretrpilo velike posljedice u nezapamćenim poplavama koje su pogodile veći dio naše zemlje. Od početka poplava u Bosnu i Hercegovinu stiže humanitarna pomoć sa svih strana. Među prvim državama koje su ponudile i poslale pomoć je bila Austrija. Osim vlada, pomoć stiže i od brojnih udruženja i građana iz inostranstva. Tako je bilo i ovih dana kada je stigao kontingent pomoći od 3 vozila koju su prikupili građani grada Rabsa iz Austrije, a namijenjen je prevashodno ugroženom stanovništvu Puračića. Inicijativu za prikupljanje pomoći su pokrenuli naši Bosanci porijeklom iz Šepka, Fadila Libal i Fadil Bećirović sa porodicama. Željeli su, kako kažu, da skupe bar jedan kombi pomoći i uruče ga u Bosni. Nakon pokretanja akcije odazvali su se i brojni građani Rabsa, Austrijanci, tako da su prikupljene velike količine pomoći od higijene, madraca za krevete, posteljina, odjeće, obuće kao i značajna novčana sredstva od kojih su u Bosni kupili prehrambene namirnice i sredstva za higijenu za pakete pomoći ugroženim. Ovom prilikom su dovežena 3 vozila pomoći, a kako kažu, na lageru je ostalo preko 4 tone prikupljene pomoći koju namjeravaju u narednom periodu također dovesti u Bosnu. Uz sve drugo, obezbjeđena su i 4 invalidska kolica i 3 pomoćne hodalice rolatori za invalidna i iznemogla lica. Ono što je još značajnije da su ova pomagala bila upravo ono što je bilo najpotrebnije tim osobama, da im bar malo olakša njihovo teško stanje, a suze na licima tokom uručenja ove opreme najbolje pokazuju koliko je ona korisna i važna za te osobe. Pomoć oko dobijanja potrebne dokumentacije preko Crvenog krsta, Križa Lukavac, prijema robe, istovara, priprema paketa i distribucije pružili su i članovi i članice Kulturno-umjetničkog društva Puračić, koji su uvijek spremni da daju nesebičan doprinos da bi pomogli onima kojima je ta pomoć potrebna. I mještani Turije su aktivni i organizuju se oko prikupljanja pomoći ugroženom stanovništvu. Dosta toga je urađeno, a ovih dana su vođene aktivnosti oko podjele tepiha za pojedine porodice na području općine Lukavac, čije su stambene prostorije poplavljene. Prema riječima Jakuba Mahovkića, zahvaljujući donaciji Sadine Ibrić-Mehinbašić, tepisi su uručeni porodicama u Modracu, Bokavićima, Dobošnici, Gnojnici, Lukavac mjestu, Puračiću i Lukavac gradu, a sličnih akcija će biti i u narednom periodu. Recimo da su pored pomoći iz dijaspore i građani naše općine u ovim kriznim vremenima pokazali i dokazali da su veliki i humani ljudi, pomažući ne samo svojim Lukavčanima, nego i ugroženom stanovništvu širom Bosne i Hercegovine.